Ako stavite šibice u vodu, dobit ćete nešto što mnogi ignoriraju. Većina ljudi ovo nikad ne pokuša jer djeluje potpuno beskorisno, ali postoji razlog zašto neki to rade redovito. U ovom videu pokazat ću vam jednostavan trik koji na prvi pogled nema smisla, ali na kraju otkriva nešto što mnogi ne znaju. U pola litre tople vode stavite 3 šibice. Ostavite ih da odstoje nekoliko minuta i uskoro ćete primijetiti da voda počinje mijenjati boju. Ako lagano promiješate, proces će biti brži i promjena će postati još vidljivija. Nakon nekog vremena voda će poprimiti jaču nijansu, ovisno o boji šibica koju koristite. I sada dolazi najzanimljiviji dio. Izvadite šibice van i pogledajte što je ostalo u vodi. To nije samo obojena voda kako se čini na prvi pogled. U njoj su sada otopljene određene tvari koje dolaze iz glave šibice. Najvažniji među njima su sumpor, fosfor i male količine magnezija. Upravo te tvari imaju svoju svrhu jer sumpor može pomoći u zaštiti od štetnika, dok fosfor doprinosi razvoju korijena kod biljaka. Zbog toga se ova voda može koristiti kao jednostavna pomoć za biljke, posebno u početnoj fazi rasta. Ako želite isprobati nešto jednostavno, a učinkovito, ovo je trik koji vrijedi pokušati barem jednom. Napišite mi u komentarima jeste li već znali za ovo i jeste li ikad probali nešto slično. Hvala vam i pozdrav!